Požar je izbio negdje prije 5 sati i ugašen je dosta brzo, već u 5:15. Došlo je do zapaljenja drvene konstrukcije za krovne vrtove koja se nalila u prostoru vodospreme poviše četvrtog kata stambene zgrade u izgradnji, koji je u vlasništvu 63-godišnjaka. Dakle, nije nastupila velika materijalna šteta. Tijekom jutarnjih sati policija je zajedno sa protupožarnim inspektorom na mjestu događaja obavila očevid kojim je isključen tehnički uzrok požara, a točan uzrok znati će se nakon kriminalističkog istraživanja koje je još uvijek u tijeku. Međutim, evo, prema do sada prikupljenim informacijama i indicijama ne upućuje na to da se radi o nekom namjernom požaru.